kako je umjetnik Ivo Markulin spojio fotografiju i haiku. Najveći vatrogasni turnir održan u Zaprešiću. U Jakovlju otvorena izložba Škola u dvorcu. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. U galeriji Matice Hrvatske u Zaprešiću održana izložba samoborskog umjetnika Ive Markulina. Spoj fotografije i haiku pjesama posebnosti ovog autora, koji se već dugi niz godina bavi upravo ovom neobičnom granom umjetnosti. Ivo Markulin već 20 godina piše haiku, posebnu vrstu pjesama karakterističnu za japansku kulturu. Kada se ti pjesmuljci spoje sa slikovnom umjetnošću, rezultat su haige, što je i naziv ove jedinstvene izložbe koju je autor predstavio zaprešićkoj publici. Fotografija je trenutak i haiku je trenutak. Znači, ja čak haiku ne smatram pjesništvom, nego jednostavnom bilježenjem nečega što se u nekom trenutku vidjelo ili čak i zamislo. Ne mora se baš niti vidjeti. I tako je ovoga već jedno 5-6 godina radim te fotohajge. Trenuci koje autor zabilježava mogu biti jedinstveni ili pak svakodnevni. Ponekad je teško doći do pravih riječi koje se slažu sa trenutkom na fotografiji, a ponekad one dolaze potpuno spontano. Neki mi sinu istog trenutka i ovoga i hajga i haiku, ne, znači fotografija i haiku, kao na primjer recimo oni galebi, tamo što ih imate koji su u trenutku zastali. Osim što piše haiku poeziju i stvara haige, autor također piše i šaljive pjesmice na kajkavskom narječju Telimerike, kratku i šaljivu poeziju podrijetlom iz Irske. Lako je dakle zaključiti da ovog samoborskog umjetnika privlače neobične i pomalo egzotične vrste umjetnosti. To je irski peterostih koji ima strogo određenu formu. Trebali biti šaljivi. Neki jesu, neki nisu. Limerici su šaljive, već sam rekao, ludičke pjesmice, kratke forme, također kao haiku, a istodobno ta njihova šaljivost i igra na neki način opuštaju taj naš zapadnjački um. Za svoj rad sa haiku poezijom Ivo je osvojio svjetski priznatu nagradu, a 2009. objavio je i prvu hrvatsku knjigu Limerika. 2002. godine i za taj haiku sam dobio nagradu u Japanu, treću nagradu, ne, na jednom takmičenju Kusamakura se zove u Kumamoto, evo da baš točno velim. Ne. Knjigu Limerika sam izdao prije 7 godina, ne, zove se Dana danom jer su bili pisani točno dan za danom, znači svaki dan po jedan Limerik. A za ovu zaprešićku izložbu autor je odabrao fotografije svog Samobora, rijeke Save te seoskog života. Posjetitelji su naravno imali samo riječi hvale za ovu neobičnu izložbu. Bila sam na prvi njegovoj izložbi u Samoboru kad je bilo u muzeju. Onda sam pročitala i tekst i fotografiju. Stvarno je da te obori s nogu. Ima duše. Tako je uz dobru glazbu, smijeh i predivne fotografije popraćene poezijom otvorena još jedna izložba u Zaprešiću. A ovu se definitivno isplati pogledati. Svi zainteresirani izložbu mogu posjetiti u galeriji Matice Hrvatske do 31. listopada. Stotinjak vatrogasnih ekipa iz cijele Hrvatske te gosti iz inozemstva okupili su se na 15. memorijalu Bana Josipa Jelačića. Riječ je o tradicionalnoj manifestaciji i najvećem ovakvom turniru u državi kojim se zatvara vatrogasna sezona. Više stotina vatrogasaca ponovno se okupilo na najvećem vatrogasnom turniru u Hrvatskoj, onom posvećenom Banu Jelačiću. Tradicionalni je to kup u kojem se vatrogasne ekipe iz svih krajeva zemlje natječu u brzini, spretnosti i timskom radu. Znate da smo 14 godina ovdje, da smo tradicionalno donijeli odluku da završetak vatrogasnih natjecanja bude u Zaprešiću. I to je opće slavlje ovogodišnjih programa svih natjecanja u Republici Hrvatskoj. Ovdje dolazi, evo, preko 100 ekipa je, dolaze ekipe da se zabavljaju, plešu, pjevaju. Nije im bitno, rekao sam u govoru, da li su prvi, drugi, peti ili 18, ali žele ostaviti dojam da su bili ovdje i da su uživali. Vatrogasnim ekipama ovakvi turniri donose puno koristi.
Osim da demonstriraju svoje sposobnosti, vatrogasci imaju priliku učiti jedni od drugih, ali i sklopiti međusobna prijateljstva. Samo natjecanje, ovo natjecanje, kad gledamo sa jednog društvenog značaja, znači da se ljudi, mladi vatrogasci bliže, da se druže, da se upoznaju, ipak se na kraju svi bavimo istom djelatnošću, znači zaštitom od požara. Ali što se tiče operativnog dijela, znači na ovaj način vatrogasci se uvježbavaju na neki način sa opremom koju koriste na intervencijama. Dobro, na intervencijama baš ne rade ovakvom brzinom, ali ipak trebaju biti, ono što se kaže, u formi i isto tako stječu kondiciju, brzinu, spretnost, znači snagu da mogu biti što izdrživiji i što kvalitetniji na intervencijama kad do njih dođe. Najčešće dobiva se druženje, isto tako upoznavanje sa vježbama kako drugih rade, ako neko uopće napreduje da krade znanje drugih i to primjenjuje kod svojih ekipa i tako da uglavnom najčešće druženje i upoznavanje, isto tako da se pokaže spremnost jedinice za izlazak na intervencije, to se isto primjenjuje na ovim operativnim vatrogascima. Kiša koja je danima padala natopila je teren, a u svakom zlu neko dobro, pa su tako blato i voda vatrogascima poslužili i kao praksa za otežane uvjete intervencija. Uvjeti su ovdje uvijek ovak malo loši i tu moramo se vidjeti spremnost ekipa u lošim uvjetima. Loši uvjeti znači blato, kišno i tak, gdje nije svakodnevnica u vježbi, a i u operativnom dijelu. Znači moramo biti spremni i u ovakvim lošim uvjetima. Vatrogasna sezona ovim je turnirom i službeno završila, a vatrogasci su na zasluženom odmoru od natjecanja do proljeća. Članovi Hrvatskog društva likovnih umjetnika odlučili su podsjetiti mještane Jakovlja na vrijeme kada je u dvorcu Jakovlje bila škola. Na izložbi Škola u dvorcu posjetitelji su mogli razgledati stare fotografije, učeničke radove, arhivsku građu, prošetati kroz umjetničke atelje te sudjelovati u likovnim radionicama. Mnogi ne znaju da je dvorac Jakovlje u razdoblju od 1956. do 1973. bio škola. Danas je to radni prostor članova Hrvatskog društva likovnih umjetnika koji su izložbom Škola u dvorcu otvorili svoja vrata. Pričalo se da su neki ljudi tu koji u mjestu još žive, išli u tu školu, neki su bili učitelji, ali o njoj samo i kako je izgledala, naročito mještani ovi mlađe generacije nisu znali ništa i to je bio zapravo primarni razlog da mještani dođu ovdje, oni koji su išli u školu i koji su bili ovdje učitelji i učiteljice, da se prisjete i da povedu svoju djecu i svoje unuke, da vide kako je izgledala ta škola kad su oni ovdje išli i što se danas na tom mjestu nalazi. Onima koji su nekoć pohađali školu, bio je poseban doživljaj ponovno kročiti ovim objektom. Nakon tih 50 godina je posebno prorade emocije kada dođete i obiđete te prostore gdje ste sjedili u tim učionicama. Tu ima, recimo, ne znam, 7-8 učionica i u svakoj učionici sam boravio, ne, sjedio. Meni se jako sviđa i posebno moje djeci koji su uspjeli ući u atelje, malo sudjelovati u likovnim radionicama. Nisam imala priliku nikad vidjeti atelje i cijelu veličinu u stvari dvorca, tako da mislim da je jako dobro baš način da se lokalno stanovništvo malo informira i uključi u život ovog dvorca koji bi mogao u stvari puno svima nama to doprinijeti. Djeca su uživala na radionici gdje su na temu Škola u dvorcu izrađivali radove pomoću tehnike karton tisak i drvenih modula. Probavam napraviti ovaj dvorac i jako mi se sviđa ova radionica, pa možda ću još dolaziti na to. Radionica je jako dobra i radili smo Školu u dvorcu i otiskivali, prvo smo nacrtali na karton što smo htjeli, onda smo izrezali i dali smo gospođi da oboji i onda je natiskala to. Iduće subote zatvara se izložba Škola u dvorcu i otvara nova izložba Vrt kao prostor kreativnosti. Policija je tijekom proteklog dana zabilježila 4 prometne nesreće, od kojih čak 3 sa ozlijeđenim osobama. Više informacija slijedi u izvješću.
Za jučerašnji dan na području policijske postaje Zaprešić evidentirane su 3 prometne nesreće sa određenim osobama, i to 2 koje su se dogodile u Zaprešiću i 1 u mjestu Prigorje Brdovečko. Također je u Zaprešiću evidentirana i 1 prometna nesreća sa materijalnom štetom. Toliko za protekla 24 sata na području policijske postaje Zaprešić. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja današnjih vijesti. Pratite nas ponovno sutra u 17 sati, a do tada, doviđenja.